Marco Kršin iz Petrinje. Damir Šut iz Zagreba. Naša sutkinja Gloria Mihaljević iz Zagreba. Sutkinja Tatjana Stojanović Kapetanić iz Siska. Sutci koji će danas sutiti akrobacije, to jest akroprogram, su Marko Bartolić iz Velike Gorice i Saša Srbić iz Zagreba. Delegati današnjeg natjecanja su međunarodna sutkinja Zrinka Štivac iz Siska i Denis Lilić iz Zagreba. Obrada podataka današnjeg natjecanja je Larisa Komas. DJ Vladimir Subotić. I voditelji današnjeg programa su Marko Šobak, Ivana Bojović.
Thank you.
6. Butterfly is acrobatic rock and roll group. Yeah.
zadnja formacija u ovoj kategoriji, a također i zadnja formacija u prvom dijelu našeg programa.